U večerašnjem dnevniku donosimo. U sjedištu grada Opatije potpisan je ugovor o udruživanju novčanih sredstava radi sufinanciranja promotivne kampanje oglašavanja sa zračnim prijevoznicima u 2015. godini, a sve sa ciljem stvaranja Primorsko-goranske županije privlačnom aviodestinacijom te osiguravanja preduvjeta za bolju i dužu turističku sezonu. Trodnevicom u samostanu Gospe Lurdske, mislim slavljima, koncertima duhovne glazbe, obilježit će se Svjetski dan bolesnika te svjetkovina Gospe Lurdske. Najavljeno je na današnjoj konferenciji za medije. Iz policijske uprave Primorsko-goranske podsjećaju građane da u sezoni grijanja zbog nepravilnog održavanja često dolazi do zapaljenja dimnjaka i dimovodnih kanala, a time i do ugrožavanja ljudskih života i većih materijalnih šteta. Ponudili su i nekoliko praktičnih savjeta kako mogu smanjiti mogućnost izbijanja požara u svojim domovima. Vrijeme se neće značajnije mijenjati niti u noći. Oblačno i sa jakom burom, ponegdje i olujnom. Temperatura još stupanj 2 manja od dnevnih vrijednosti. I petak će biti hladan, sa temperaturama do najviše 5 stupnjeva. I dalje promjenjivo, tijekom dana moguća su i sunčana razdoblja, ali ne isključuje se ni mogućnost za novu susnježicu ili snijeg. U sjedištu grada Opatije potpisan je ugovor o udruživanju novčanih sredstava radi sufinanciranja promotivne kampanje oglašavanja sa zračnim prijevoznicima u 2015. godini, a sve sa ciljem stvaranja Primorsko-goranske županije privlačnom aviodestinacijom te osiguravanju preduvjeta za bolju i dužu turističku sezonu. Svi mi na ovoj županiji želimo kvalitetnog gosta, želimo da gost boravi duže, a to je jedino aviogost. Da bi to imali, shvatili smo da moramo dati jednu potporu zračnoj luci Rijeka i drago mi je da je županija bila pokretač toga i eto svake godine bilježimo sve bolje i bolje rezultate. Stoga se Opatija itekako pridružila na udruženo oglašavanje i ne samo Opatija. Opatija potpisuje danas 2 ugovora. Jedan je radi turističke zajednice Opatija, drugi je zbog turističke zajednice Ičići. Iako je to jedan grad, ali ima 2 turističke zajednice, turistička zajednica mjesta. Evo, stoga imam čast potpisati 2 ugovora, ali isto tako treći ugovor je potpisala turistička zajednica grada Opatije, jer i ona sufinancira sa određenim sredstvima, negde oko 67.000 kuna ide sa strane turističke zajednice grada Opatije, sve u cilju da svi zajedno damo jedan doprinos, da imamo čim više linija, čim više gostiju. Pojasnio je opatijski gradonačelnik zašto je to važno. Vi znate da smo mi u Opatiji imali zapravo evropsko prvenstvo u bridžu. Grad Opatija je postao grad misaonih igara i tada su svi oni učesnici koji su bili ukazali da je potrebno imati upravo letove sa raznih destinacija Europe, direktne letove prema najbližoj zračnoj luci, a to je zračna luka Rijeka. Današnji gost ne želi puno putovati, želi brzo doći u destinaciju. To nam otvara mogućnosti da budu i kraći boravci. Imate oni koji dolete vikendom, danas poslovni svijet se želi odmarati, znači vikendom. Ovi ostali koji dolaze na duži boravak, to je 7 dana. Eto, zbog toga Opatija uopće nije razmišljala. Mi smo tu, dajemo punu potporu, financijski pomažemo. Čak smo sa Rijekom razgovarali da ako je potrebno, uvijek Opatija i Rijeka rade još jedan iskorak, finansiraju, zapravo sufinansiraju, to su one transfere koje će doći u zračne luke do Rijeke i do Opatije. To je sve da bude jedna dodatna usluga svim gostima koji dolaze na ovu rivijeru. Zamjenik župana pohvalio je grad Opatiju koja, prema njegovim riječima, godinama prati program udruživanja. Turizam bez aviogosta danas je jedna kategorija koja je nekonkurentna na tržištu. Upravo je to razlog što veliki napori koji se ulažu u Primorsko-goranskoj županiji zajedno sa gradovima i općinama rezultiraju da i ove godine imamo ambiciozan plan vezano za riječki aerodrom,
a taj plan je da se konačno približimo onoj brojci od 200.000 putnika i da uđemo u onu drugu fazu gdje naš aerodrom treba biti u prvom redu konkurentan susjednim zračnim lukama, to je zračna luka Pula i Zadar, koji bilježe promete između 400 i 500.000 i kada dođemo na tu razinu, onda da pozicioniramo našu zračnu luku uz bok i Splitu i Dubrovniku. Naravno da je to sve ambiciozno, ali doista nema razloga da nam to ne bude cilj, jer ako znamo kada je Riječki aerodrom sagrađen, kada uspoređujemo sa ovim drugim zračnim lukama, onda ćemo vidjeti da smo mi Aviogosta odavno imali i da ga jednostavno na Kvarner moramo vratiti. Posebno mi je zadovoljstvo da cijeli projekt Opatija snažno podupire, nikada nije bilo upitno i Opatija zajedno sa Krkom i zajedno sa Malim Lošinjem, koji su u biti i okosnica turizma na Kvarneru, ove godine daju snažni pečat cijelom projektu, naravno uz Primorsko-goransku županiju i grad Rijeku. Ja mogu još samo zaželiti, osim dobrog poslovnog rezultata ove godine, zaželiti da se i sezona letenja produži i da konačno Riječki aerodrom postane cjelogodišnje otvorena zračna luka. A za cjelokupnu realizaciju projekta udruženog oglašavanja, odnosno promotivne kampanje oglašavanja, sa 6 zračnih prijevoznika na području Primorsko-goranske županije planirano je ukupno udružiti sredstva u iznosu 5,6 milijuna kuna. Nama je cilj da dovodimo na Kvarner što više gostiju, da dovodimo goste iz onih udaljenih destinacija s kojih je nemoguće doći automobilom ili je brže i jednostavnije doći onda avio prijevozom. I iz tog razloga zajednički sa svim turističkim zajednicama, sa jedinicama lokalne samouprave i turističkim gospodarstvom sufinanciramo ove programe. Što to znači? Znači sufinancirati. Mi pomažemo avio kompanijama da što bolje marketinški oglase ove linije, upravo kako bi Kvarner postao prepoznatljiva destinacija, zainteresirao što više gostiju da dođu na destinaciju i kako bi onda imali goste ovdje tijekom čitave godine. Upravo je cilj taj da se i ove aviolinije sve više, znači, produžuju u predsezonu i posezonu, u nadi da, evo, u budućnosti imamo naravno otvoren naš aerodrom tijekom cijele godine. Istaknuto je da je navedenim udruženim sredstvima planirano tijekom ljetne sezone realizirati održavanje zračnih linija prema Londonu, Oslu, Rigi, Talinu, Kelnu, Stuttgartu, Berlinu i Hamburgu, kao i Šaleau, Štokholmu, Oslu, Londonu i Briselu. Ovo je nama jako velik vjetar u leđa i puno nam pomaže u pregovorima sa aviokompanijama i otvaranje novih destinacija i novih tržišta. Spomenuo bih samo da ćemo prema najavama ove godine vrlo vjerojatno imati rekordan promet između 170 i 180 tisuća putnika i to je jedan uzlazni trend ako se pogleda unazad par godina i nadamo se da ćemo i dalje sudjelovati svi zajedno u ovom projektu i da ćemo nastaviti ovaj uzlazni trend i idućih godina. Trudnevicom u samostanu Gospe Lurdske, Misin slavljima, koncertima duhovne glazbe obilježit će se Svjetski dan bolesnika te svetkovina Gospe Lurdske. Ravnatelj Caritasa Riječka nadbiskupije monsignor Nikola Uravić predstavio je ovogodišnju poruku Pape Franje za 23. Svjetski dan bolesnika. Bijeh oči slijepcu, bijeh noge bogalju, uzetu iz knjige o Jobu. Knjiga o Jobu govori o čovjeku koji je u životu bio uspješan, ali ne samo što je bio uspješan i bogat, nego je također bio zauzet za bolesne i nevoljne, pomažući ih. Tako je naslov onda ove poruke, bijeh oči slijepcu i bijeh noge bogalju. Ali ne samo što je on druge pomagao, nego je i sam bio pogođen nevoljom, dakle gubitkom svega imanja svoga, gubitkom svoje djece, gubitkom svoga zdravlja. Ali i u toj situaciji on ostaje vjeran Bogu, iako postavlja mnoga pitanja. Zašto? Znajući da se u okvirima samo ovoga života ne može naći rješenje. I onda nastavlja kako je potrebno
Dakle, papa nastavlja da je potrebno imati mudrost srca. Na patnje svoje braće i sestara, koje su Božja slika, trebamo biti solidarni, priteći im u pomoć. Vrijeme posvećeno njima je sveto vrijeme. Iako je ovaj naš život užurban, trka za uspjehom, trka za ovim ili onim, ali evo da je to najvažnije i zapravo da onda Bogu služimo. Svaki bolesnik jest Božja slika. Najavljeno je i samo obilježavanje blagdana Gospe Lurdske. Sama proslava blagdana Gospe Lurdske kod nas ovdje u Rijeci, na Žabici, u župi i crkvi Gospe Lurdske, kapucinskom samostanu, počinje trodnevnicom 8. veljače, dakle to je nedjelja, večernjom svetom misom u 19 sati i cijelu trodnevnicu predvodit će naš svećenik koji je sada u Dubrovniku, u samostanu i na službi, a koji je bio dugogodišnji član ove riječke zajednice i ovoga grada, a to je fra Stanko Dodik. Iza svakog večernje mise biti će i prigodni program, tako da je u nedjelju nakon večernje mise bit će koncert zbora Josip Kaplan i također zbora Val pod ravnanjem i vodstvom gospođe Doris Kovačić. Mnogi već znaju, taj zbor je vrlo poznat i često i kod nas ima svoje prigodne koncerte. U ponedjeljak, nakon večernje mise u 20 sati, biti će onda i jedno klanjanje. U godini smo posvećenog života i godini obitelji za Riječku nadbiskupiju, tako da će tema biti klanjanja, to je naravi. A u utorak, dan pred sam blagdan Gospe Lurdske, 10. veljače, nakon večernje mise u 20 sati, bit će i predavanje doktorice znanosti, sestre Nele Gašpar, sestre kćeri Božje ljubavi, na temu ciljevi i očekivanja za godinu posvećenog života. Trodnevnu pripravu od nedjelje 8. do srijede 11. veljače predvodit će fra Stanko Dodik. Svaki dan nakon mise s početkom u 20 sati organiziran je prigodan program. Mise na blagdan Gospe Lurdske bit će slavljene u 7.30, 10 i 12 sati. Središnje blagdansko misno slavlje u 19 sati predslavit će prečasni dr. Franjo Velčić. Tu je i tribina u ponedjeljak 9. veljače u 18 sati 30 minuta koja će biti na temu Bijeh oče slijepcu, bijeh noge Bogalju. Na toj tribini će govoriti magistrica Bruna Velšić s teologije u Rijeci, dr. Aldo Valković, magistrica Iva Josipović, ona će govoriti o primjerima iz prakse, kao i gospođa Marija Maras, ravnateljica Doma za starije Kantrida. Ovim povodom nadbiskup će dan ranije u utorak 10. veljače tradicionalno posjetiti Dom za starije Kantrida, gdje će također predvoditi misno slavlje uz blagoslov bolesnika, a u četvrtak 12. veljače monsignor Urević će posjetiti psihijatrijsku bolnicu Lopaču, gdje će u 11 sati i 30 minuta predslaviti misno slavlje, a u srijedu 11. veljače, osim svjetskog dana bolesnika, je i blagdan Gospe Lurdske. Opširnije informacije o proslavi svjetskog dana bolesnika i blagdana Gospe Lurdske mogu se pročitati na službenim stranicama Riječke nadbiskupije. Jučer je u popodnevnim satima u obiteljskoj kući na području Donje Vežice u Rijeci izbio požar uslijed zapaljenja čađi u dimnjaku. Požar koji je djelomično oštetio krovište kuće ugasili su pripadnici javne vatrogasne postrojbe Rijeka, a ozlijeđenih osoba nije bilo. Vlasnici kuće oštećeni su za oko 1.500 kuna. Iz policijske uprave Primorsko-goranske podsjećaju građane da u sezoni grijanja zbog nepravilnog održavanja često dolazi do zapaljenja dimnjaka i dimovodnih kanala, a time i do ugrožavanja ljudskih života i većih materijalnih šteta. Kako bi smanjili mogućnost izbijanja požara, građanima se preporučuje da učine sljedeće u svojim domovima. Redovito najmanje jednom godišnje pregledavajte dimnjake,
Prije početka sezone grijanja peći i druge uređaje za grijanje trebao bi kontrolirati ovlašteni serviser. Plinska trošila i trošila na tekuća goriva, plamenici i protočni bojleri potrebno je obavezno servisirati. I to od strane ovlaštenih stručnih servisera radi povećanja sigurnosti i racionalnije potrošnje goriva. Sustav centralnog grijanja redovito provjeravajte kako bi izbjegli opasnosti izazvane neispravnim uređajima. Ukoliko mijenjate peći za loženje ili gorivo, potrebno je obaviti izvanredni pregled dimnjaka. Prilikom korištenja peći ili kamina sklonite sve lako zapaljive stvari koje su u njihovoj blizini. Tople peći na ulje nemojte ponovno uključivati dok se potpuno ne ohlade. Plinska kuhala i druge aparate s otvorenim plamenom ne koristite u prostorima u kojima se skladište, proizvode ili obrađuju zapaljivi i eksplozivni materijali. Ukoliko u prostoriji osjetite kiselkast miris, odmah isključite plin. Očišćeni i vrući pepeo nemojte bacati u kontejnere za smeće ili druga odlagališta. Može izazvati požar i nakon 24 sata. Dimnjačara pozovite ukoliko dimnjak dobro ne vuče. Glatke površine u prostoriji se rose i vlaže, moguće da se radi o dimnim plinovima. U prostoriji se osjećaju neobičajeni mirisi, dimnjak se urušava ili je nešto upalo u njega. Samo ispravno izveden sustav grijanja može se koristiti na siguran i pouzdan način. Riječ je o važnim dokumentima koji će definirati smjernice daljnjeg razvoja istarskog turizma te pomoći boljem pozicioniranju Istre na turističkom tržištu. Kako nam kaže direktor Županijske turističke zajednice Denis Ivošević, na natječaj su stigle dvije ponude i obje su važeće. Master plan razvoja turizma Istre će biti vrlo bitan dokument s jednim novim pogledom u budućnost iz jednostavnog razloga zato jer je u periodu od 2004. do 2012. godine vrijedio prvi master plan koji je ikada izrađen za razvoj turizma Istre i on je jasno sada već iskorišten period i za sada nam je potrebno novi input za nove smjernice razvoja za prilagodbu svjetskim trendovima u turizmu i kako bi podigli razinu konkurentnosti istarskog turizma na način da se s jedne strane produži turistička godina, a sa druge strane da se svi koji od turizma žive i koji od turizma zarađuju novac, da se može još i kvalitetnije uprihodovati od turizma na razini same naše destinacije. Strateški i operativni marketinški plan je dokument koji će u operativnom smislu dati konkretne nove smjernice prezentacije destinacije Istre, da se što je moguće više uključe novi trendovi, poglavito elektroničkog marketinga, da se napravi jedna harmonizacija naših nastupa prema određenim tržištima i da pokušamo što bolje promovirati brand destinacije Istre i da se još više ostvari svjesnost destinacije na nekim tržištima gdje Istra nije dovoljno prepoznatljiva, postoji izuzetan potencijal. U roku 30 dana donijet će se odluka o izboru najboljeg ponuđača, a master plan bi trebao biti gotov u roku 5 mjeseci i vrijediti će idućih 10 godina. Izbor će pasti između KPMG Consultinga ili Horvat Consulting iz Zagreba. Uz turističku zajednicu akciju podupiru i grad Pula, Hrvatska gospodarska komora te Pulsko udruženje obrtnika, odakle je prije 4 godine i potekla inicijativa za održavanjem ovakvih akcija. Dakle, u subotu 14. veljače u akciji će sudjelovati 53 trgovine s minimalnim popustima od 15%. I ove će se godine organizirati nagradna igra u kojoj će sudjelovati svi koji u te 53 trgovine nešto kupe. I to već od idućeg ponedjeljka. 9. do 14. 2. što god se kupi u dućanima koji sudjeluju u ovoj akciji, račun ulazi u kutiju. I na kraju akcije se izvlače dobitnici, znači iz svakog dućana, oni koji su kupili u tom dućanu se izvlače ko će biti dobitnik iz tog dućana. Znači svi dućani su dali nešto, sve trgovine su dali nešto za nagradu, tako da imamo 53 nagrade.
Izvlačenje 53 dobitnika održat će se nakon Valentinova, a za razliku od prethodnih godina ovoga će puta dobitnici dobiti poklone samo iz onih trgovina u kojima su obavili kupnju. Naime, prije su se računi iz svih trgovina stavljali na jedan kup, pa je onda uslijedilo izvlačenje, što znači da su dobitnici u pravilu dobivali poklon iz trgovine u kojoj nisu ništa kupili, možda ni bili. Inače, cilj ove i sličnih akcija je, da podsjetimo, potaknuti građane ne samo na kupnju, već i na neki način oživjeti centar grada. U svakom slučaju željela bi istaknuti da grad Pula na dosta projekata sudjeluje sa turističkom zajednicom, ne samo ovakve vrste koji bi spadali u domenu kulture zajednice, nego i na visokoumjetničkim projektima. Ovom prilikom želim pozvati sve sugrađanke i sugrađane grada Pule da se odazovu manifestaciji, odnosno akciji danu u što većem broju i na taj način zahvale se organizatorima na trudu, budući da organizatori ovakvim manifestacijama u svakom slučaju pridonose kvaliteti života u zajednici. Utakmica u Splitskom parku mladeži počinje u 18 sati, a zbog loših vremenskih prilika momčad je na put krenula jutros. Prvi put otkako je klub napustio sada bivši kapetan Slavko Blagojević, i to upravo u Split, gdje je otišao i Korejac Chung Woon, traku kapetana prvi će put nositi veznjak Jure Opšivač. Pa mogu reći da ulazimo spremni u tu utakmicu, ona će biti teška, ali trebamo dati sve od sebe i da izvučemo najbolji rezultat za nas. Jeli te slušaju kao kapetana? Pa dobro, poštovanja imaju, to je najbitnije, ali dobri su svi momci, tako da tu nema problema nikakvih. Optimističan je prije odlaska bio i trener Igor Pamić, koji po pitanju nastavka prvenstva poručio kako će njegova momčad biti puno bolja. Nakon Dinama i Rijeke, Split je najjača momčad u prvenstvu, nastavio je Pamić i dodao: i na osnovu onoga što sam vidio protiv Domžala, možda i što ste vi vidjeli, možda nije preveliki zalog za optimizam, međutim mi ne možemo a ne odigrati bolju utakmicu. Ipak je to drugo prvenstvo i još velikih 6 dana treninga i priprema između Domžala i Splita. Ja sam nekako miran, moram priznat, vjerujem svojoj momčadi, bez obzira što mu je momčad kao i svaka ima nedostataka, međutim pokušat ćemo ih sakriti, iskazati ono najbolje što smo prezentirali tijekom priprema i u Splitu pobijediti. U autobus za Split našao se i novi Istrin stoper iz Portugala, Vitor Manuel Santos Bastos. Evo nekoliko riječi i o vremenu. Snijeg pada u riječkom zaleđu i većem dijelu Gorskog kotara. Mjestimice je na Kvarneru bilo i slabe kiše. Na istoku Rijeke gotovo orkanski udari bure izmjereno je čak 31 metar u sekundi. Olujnih udara vjetra ima i na Krku te duž Jadranske magistrale, ali i u Gorskom kotaru. U 14 sati Ogulin -1, Senj 4, Rijeka 6, Malinska 9, Mali Lošinj 11 stupnjeva. Tlak zraka 1005,8 hektopaskala, vlažnost zraka 56%. Vrijeme se neće značajnije mijenjati niti u noći. Oblačno i sa jakom burom, ponegdje i olujnom. Temperatura još stupanj 2 manja od dnevnih vrijednosti. I petak će biti hladan, sa temperaturama do najviše 5 stupnjeva. I dalje promjenjivo, tijekom dana moguća su i sunčana razdoblja, ali ne isključuje se ni mogućnost za susnježnicu ili snijegu poslije podnevnim, a pogotovo u večernjim noćnim satima, kada će i temperatura zraka pasti za još pokoji stupanj. Slično vrijeme, prohladno vjetrovito, očekuje nas i prvog dana vikenda, sa temperaturom zraka od 2 do 5 stupnjeva.